Berislav Frkić, kazališni djelatnik, rođen je u Karlovcu na današnji dan 1937. Maturirao na Karlovačkoj gimnaziji, poslije stekao višu stručnu spremu. Počeo glumiti u omladinskom studiju Gradskog pionirskog kazališta i u profesionalnom ansamblu. Radni vijek proveo je u Zorindomu. Voditelj je dramskog studija više od 30 godina, u nekoliko mandata i vede voditelj Zorindoma. Režirao preko 150 predstava, među kojima su poznate Mačak u čizmama, U kog se vrglo ovo dijete, Ja hoću živjeti, ja hoću voljeti. Umro je u Karlovcu 28. studenog 2006. godine. Milije moji, Karlovkinje i Karlovčani, ljeta gospodnjega 1872. 11. lipnja. Baš govorila s pretmerom glede tiska tog mog govora, ali mi reče da ne može u djelo napraviti. Radi školskih spisa koji imaju biti do ispita gotovi. Školskih ispita. Ah, neka ide sve. Ma, meni se nije, milije moji, pomolila zvijezda Milka. Nikada, nikada na obzorju. Pa mi se ne ukaže niti ovdje. Lipnja 1937. pokrenuto je u Karlovcu osnivanje zajednice športskih društava. Osnivanje je potaknuto idejom o gradnji novog športskog igrališta. Akciju je predvodio predsjednik Karlovačkog koturaškog podsaveza i koturaškog kluba Zvijezda Ivan Fočio, a pridružili su joj se skoro svi karlovački športski klubovi i društva. Glavna zadaća zajednice športskih društava bila je izgradnja novog športskog objekta za više klubova i športova. Zaslugom zajednice otvoren je novi stadion u Senjsku cestu 4. rujna 1938. koji je služio sportašima do sredine 70. godina 20. stoljeća. Dječji zbor Ciciban je osnovan 1982. godine. Zahvaljujući svestranom glazbeniku entuzijasti profesoru Ratku Pogačiću, kroz zbor je prošao preko 2000 djece. Svojim nastupima na pozornici, festivalima, radiju i televiziji pronijeli su ime svoga grada širom domovine. Ujedno su afirmirali karlovačke autore glazbe. Osvojili su mnogo lijepih nagrada i priznanja. 11. lipnja 1991. militantni Srbi uz povike "Ovo je Srbija" zauzeli u Krnjaku pogon Karlovačke tvornice cipela Josip Kraš. Iz popularne serije Selski guci pogledajmo nastup gucov Kuda izvor iz Generalskog stola.